Hvala gospodine potpredsjedniče sabora, kolegice i kolege lijep pozdrav, gospodine državni tajniče sa suradnicom. Mi iz Kluba zeleno-lijevog bloka pozdravljamo intencije izmjena i dopuna ovoga zakona. Smatramo da su jako dobre. Prije svega tu mislimo na pojačavanje obaveza osnivača i države da prošire broj djece obuhvaćene ranim i predškolskim odgojem i naglasku na djeci ranjivih skupina. Smatramo također da je dobra ideja da ministar donosi odluku o mreži vrtića te da se takva odluka usustavi na nacionalnoj razini, da se usklade kurikulumi. Ovo je razina ranog odgoja i obrazovanja i to je prepoznato u brojnim dokumentima EU, dokumentima Vijeća Europe i raznih agencija Ujedinjenih naroda, prije svega na UNICEF mislimo, i prepoznata je ta razina kao ključna upravo za izjednačavanje ranih startnih pozicija za kasnije obrazovanje, a time naravno i uspjeh u društvu i općenito bolje životne šanse. Isto tako, vrtić koji detektira i pomaže u ispravljanju poteškoća koje se kod djece u ranom razvoju mogu pojaviti, a onda i pravodobno adresirati, smatramo da je nezamjenjiva. Dakle, izmjene smatramo logičnima i dobrodošlima, ali imamo pitanja oko provedbe, odnosno smatramo da je ona nejasno definirana i to pogotovo u ovim elementima. Člankom 11. mijenja se članak 24. osnovnog zakona. U stavku 4. se kaže, ako se na natječaj ne javi osoba koja ispunjava uvjete iz stavka 3. ovoga članka, poslove odgojitelja može obavljati osoba koja je završila učiteljski studij uz uvjet da u roku od 2 godine od dana zasnivanja radnog odnosa stekne dodatne kvalifikacije sa 60 ECTS bodova iz studijskog programa ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja i kvalifikaciju prvostupnika ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja na jednom od visokih učilišta u Republici Hrvatskoj na kojem se izvodi studijski program ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. Ovo je nejasno i potrebno je objašnjenje. Naime, ako se traži kvalifikacija prvostupnika ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja, onda to već samo po sebi podrazumijeva ne 60 nego 180 ECTS-a iz studijskog programa ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja. A ako se misli na nekakav novi studij ili program dokvalifikacije, 2 godine je prekratak rok za uvođenje i licenciranje takvog studija ili programa. Dalje, člankom 12. Dodaje se članak 24a u osnovni zakon, u stavku 3. tog novog članka, navode se uvjeti koje mora ispunjavati pomoćnik za djecu s teškoćama u razvoju te stručni komunikacijski posrednik, te se uz ostalo kaže da je jedan od uvjeta završeno osposobljavanje i stečena djelomična kvalifikacija. U stavku 5. navodi se da će sadržaj tog osposobljavanja propisati ministar nadležan za obrazovanje odgovarajućim pravilnikom. Potrebno je definirati kakvo je to osposobljavanje i koja je to djelomična kvalifikacija s obzirom na definiciju djelomične kvalifikacije navedenu u Zakonu o Hrvatskom kvalifikacijskom okviru. Djelomična kvalifikacija je kvalifikacija koja samostalno ne udovoljava uvjetima za pristupanje tržištu rada i ili nastavku obrazovanja, nego isključivo uz odgovarajuću cjelovitu kvalifikaciju, odnosno uz jednu ili više drugih odgovarajućih djelomičnih kvalifikacija u skladu sa standardom cjelovite kvalifikacije. U tom smislu, budući pravilnik kojeg će propisati ministar trebao bi biti preciznije najavljen, barem u svojim temeljnim odredbama. I konačno, u uvodnom dijelu zakona predloženog zakonskog teksta u obrazloženju se kaže kako zakon neće iziskivati dodatna sredstva, te se dodaje sredstva za provedbu svih obaveza koje proizlaze iz ovoga zakona, jedinice lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, osiguravaju u okviru raspoloživih fiskalnih kapaciteta pojedine jedinice, jer ovaj zakon ne propisuje rok za njihovu provedbu. Zakon bez jasnog roka za provedbu može vrlo lako ostati mrtvo slovo na papiru. Obavezno je, po našem mišljenju, propisati rok za provedbu jer će u protivnom jedinice lokalne samouprave varirati u kvaliteti i žurnosti provedbe ovoga zakona, a to je upravo ono što se želi izbjeći. Jer cilj je upravo isti nacionalni standard u pristupačnosti i kvaliteti predškolskog odgoja i obrazovanja. Dakle, dozvolimo da rok bude realan i izvediv, ali zakon bez roka nema mnogo smisla. I na samome kraju još 2 kratke opaske. Propisuje se da prednost pri upisu za djecu roditelja sa invaliditetom koji su u registru.
Ako je intencija da se obuhvati svu djecu osoba s invaliditetom, onda bi trebalo u zakonu propisati prednost putem rješenja o invaliditetu jer nisu svi u registru. I drugo, htjeli bismo dodati kako smatramo da bi država trebala pomoći jedinicama lokalne samouprave u financiranju vrtića. Dakle, ne izgradnji, nego financiranju rada. Iz programa ruralnog razvoja financirana je izgradnja u mnogim jedinicama lokalne samouprave, ali potrebno je subvencionirati njihovo funkcioniranje, jer proračuni mnogih jedinica lokalne samouprave to naprosto ne mogu podnijeti. Sada ću prepustiti govornicu mojoj kolegici Benčić. Hvala vam. Pa htjela bih iskoristiti ovu priliku zapravo da ukažem na jednu odredbu ovog zakona koja se doduše ne mijenja ovim izmjenama i dopunama. Međutim, mi ćemo staviti amandman na temelju toga da nije u skladu sa Ustavom. A to je odredba koja definira na koji način se biraju članovi upravnog vijeća predškolskih ustanova, odnosno dječjih vrtića konkretno, i koja kaže dakle, da upravna vijeća imaju 5 do 7 članova, polovica od njih dolazi iz redova osnivača, odnosno predlaže ih osnivač, što su najčešće jedinice lokalne samouprave, jel? Međutim, mora dolaziti iz redova javnih radnika. Dakle, nije određena struka, nego bilo ko je javni radnik. Dakle, može biti primjerice, evo, radnik u kulturi, radnik u nekom javnom poduzeću i tako dalje. A ne može primjerice biti osoba koja je stručna primjerice, na primjer dječji psiholog, koji radi u nevladinoj organizaciji. On po ovom zakonu ne može biti član upravnog vijeća. Ne može primjerice biti, evo, stručnjak za rani i predškolski odgoj i obrazovanje koji radi u UNICEF-u. Ne može biti član upravnog vijeća po ovom. Jer ne spada zapravo tu definiciju javnih radnika. Dakle, ono što je još problematično, nisu samo ovi primjeri koji ograničavaju onda zaista izbor ljudi, nego i činjenica da ne postoji ni jedno obrazloženje zašto bi članovi upravnog vijeća u vrtićima, za razliku od svih drugih ustanova, morali baš biti iz redova javnih radnika. Ja bi razumjela da ste rekli iz redova javnih radnika u odgoju i obrazovanju. Jer bi se struka odredila, mada i tu bi bilo upitno da li mora onda baš biti iz javnih nužda. Jer takva vrsta razlikovanja je diskriminatorna prema europskom pravu, da diskriminiramo ljude na temelju sektora u kojem rade. Tako da tu ja mislim da se morate uskladiti i sa europskim direktivama, ali i na kraju krajeva i zbilja s našim ustavom. Osim ako ne postoji neko obrazloženje koje mi sada nismo vidjeli, zbog čega baš moraju biti javni radnici. Da, nekakvo obrazloženje koje bi bilo u skladu s Ustavom. Ja ga ne vidim. Ali voljela bi čuti, možda vi imate neku argumentaciju koja iza toga stoji. Evo. Htjela bi istaknuti još jednu stvar. Vrlo bitno. A to je činjenica da je Hrvatska, pa i po ovome, a to je po broju djece upisane, odnosno udjelu djece upisane u predškolski odgoj i obrazovanje, od 4 godine nadalje, i tu smo opet na dnu ljestvice Europske unije, odnosno od svih zemalja članica Europske unije smo zadnji, ispod nas od europskih zemalja još su Švicarska, Liechtenstein, Turska i Sjeverna Makedonija. Evo. Dakle, od EU članica najmanje 81,8% do 2020. upisane djece u predškolski odgoj i obrazovanje. Prosjek Europske unije je 95,5%. Dakle, imamo ogroman raskorak do tog europskog prosjeka do kojeg želimo doći. U tom smislu mi smo i pozdravili činjenicu da se u MPO-u zaista su odredila sredstva koja će biti za izgradnju novih vrtićkih ustanova. Međutim, želimo istaknuti problem da i sada imate taj problem da ste financirali primjerice iz programa Ruralni razvoj izgradnju vrtića
u različitim jedinicama lokalne samouprave, gdje te jedinice lokalne samouprave zbog svoje veličine i niskog proračuna koji imaju ne mogu financirati održavanje tih ustanova. Niti plaće zaposlenika, niti opremu, ništa. Ne mogu subvencionirati vrtiće u onoj mjeri koje bi trebale. I zaista država tu mora preuzeti obavezu subvencioniranja za one jedinice lokalne samouprave koje to same ne mogu, kako bi sva djeca na području cijele Hrvatske imala jednak, zaista jednak pristup predškolskom odgoju i obrazovanju i kako bismo digli ovo na 95%, što je trenutno prosjek EU. Hvala.